Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu naše kratke serije Izgradio sam kuću što bih volio da sam znao. U današnjoj emisiji pričat ćemo o jednom vrlo čestom i poznatom problemu koji se zove vlaga. Naravno, na tu temu smo koji zadnji put doveli našu kolegicu Mariju Širinić. Pozdrav! Pozdrav, Bog! Ovaj put i neću ovaj titul citirati ko zadnji put jer se ispala ono ko nova vrsta gljiva bukičarka. O, tako da oaj, svako ko želi oaj, znati koje su reference od marisnika pogleda prvi video, ha? O, tako da, evo Maris šta si nam ti mm -hmm. lijepo pripremila, jedva čekam da vidim koji su to naši problemi s vlagom i ono što vjerujem da će ljude više zanimati kako ih u startu mm -hmm. izbjeći ili riješiti ako smo, eto, imali tu sreću da u našoj zgradici ili kući imamo taj problem. Da. Vlaga je vrlo prisutna u građevini. E, između ostalog, zato što je jako velika količina kuća u kojima živimo dosta stara, znači starija od 20-30 godina i e, ne, iz, iz razloga koji zapravo ne bi pomislili prvo na njega, a to je zato što nisu toplinski izolirane. Mm -hmm. Znači, u principu imamo dva osnovna uzroka pojave, odnosno dva osnovna tipa pojave vlage. Prvi ima simptom kada nam otpadne boja i žbuka, znači kad se zid napuše i odjedanput mu pol njega otpadne. Uzrok tome je najčešće nagli prodor vode. Znači ne vlage na ono što se razmišljamo kao nešto sitno nevidljivo nego baš vode. I ta voda obično dođe iz nekog konstruktivnog problema, konstruktivnog oštećenja. Znači recimo puklecije je u zidu, pukla je cijev susjedu, pa vam je procurilo iz njegove kuponice uh, Istrošena je hidroizolacija na ravnom krovu ispod kojeg živite pa vam curi ili na fasadi ili u stropu uh, U potresu se oštetio komac zgrada i sad kroz te pukotine ulazi voda da, Drugim znači, ima nastalo je konstruktivno oštećenje i na jedan put vlaga, to jest voda da, zapravo voda. u ovom smislu bez problema prolazi i radi svoju tako štetu je druga varijanta je a pardon i za ta konstruktivna oštećenja tu nam je vrlo jednostavan recept mislim u teoriji jednostavan u praksi skup rješenje je da se prvo popravi šteta konstrukcijska šteta naravno a drugo da se sanira hidroizolacija uh -huh. e ali drugi puno zanimljiviji problem koji, kojim je simptom pljesan i gljivice, znači ono lijepo zeleno crno što nam se nahvata najčešće u uglovima to je uzrok temperatura plohe, znači kad su nam vanjski zidovi hladni. Uh -huh. A zašto to nastaje? To nastaje zbog materijala koji su upotrebljeni u konstrukciji, odnosno zbog neupotrebe toplinske izolacije. Uh, jasno. I tu kontraintuitivno nećemo popravljati nikakvu hidroizolaciju, nećemo stavljati hidroizolacijske premaze iznutra, nego bi trebali izolirati zgradu izvana. A, ok, znači ako sam ja dobro shvatio ovo nije direktan prodor vode, Tako je. nego je zapravo to vlaga koja se nalazi u zraku Tako je. i onda zbog određenih uvjeta se ona kondenzira, uh -huh. a to je zato što imamo hladan zid. Tako je. I kad se ona kondenzira, a s druge strane je zima i naš zrak je ugrijan uh -huh. u prostoru Zapravo smo napravili idealne uvjete za uzgoj gljiva Tako je. E, Više o tome ćemo vidjeti na, malo kasnije e, uh -huh. Sada bih samo još malo nešto rekla o, o ovome prvome slučaju Znači o konstruktivnim, e, konstruktivnim oštećenjima uh -huh. e, Tu se najčešće nakon uklanjanja uzroka stvar sama isuši od sebe Eventualno ako se ne isuši kroz jednu sezonu, znači punu sezonu, recimo ako vam je pukla usred zime cijeva, ako se ne isuši do sredine proljeća ili do kraja proljeća, onda bi možda trebalo dodatno isušivati, to su oni industrijski koji se mogu, isušivači koji se mogu najmiti i to doslovno ovisi samo o tome kakva vam je, koja vam je količina vlage u prostoru. U kupaonicama koje nemaju prozore recimo duže će trebati da se zid osuši nego recimo u dnevnom boravku koji ima ogromna balkonska vrata. Da. Ali zapravo kad se uoči tako nešto onda se treba ići automatski da, otkloniti da, kvar jer to je treba, tako najmanja moguća da, šteta. Da, da, da. Odmah što više vode uđe u konstrukciju, bit će teže kasnije sanirati. A recimo kada, kada recimo da gradimo novu kuću uh -huh. na čega treba paziti, a da nemamo recimo prodor vode iz zemlje. Prodor, prodor vode iz zemlje ili, ga, ili poznato kao kapilarna vlaga iz temelja. Uh -huh. um, to se događa kada nam e, nisu temelji hidroizolacijom odvojeni od ostatka vertikalne konstrukcije. Znači, ovo što si rekao za novu zgradu, to ovih dana se rutinski radi. Mm -hmm. Osim kad ljudi to rade u vlastitoj kućnoj radenosti Ali u principu temelji se vrlo često rade i od betona koji je sam po sebi vodo nepropusan ili zbog visoke klase ili zbog aditiva. Aha. E, ali u svakom slučaju obično se stavlja i nekakva hidroizolacijska membrana e, između završenog temelja, a prije početka zidanja zida. Znači doslovno fizički prekinemo put vlage iz zemlje prema stambenim dijelovima ili poslovnim dijelovima zgrade da nažalost imamo jedan mali problem sa postojećim zgradama recimo zgrade koje su građene od opeke tipa zagreb donji grad to su zgrade koje su građene prelazu stoljeća 19. stoljeća i tu se nisu koristili temelji od betona nego temelji su u principu potpuno isti kao zidovi znači ti zidovi su doslovno zidani i spušteni u tlo tamo su se isto često stavljali ti prekidi znači izmed, iznad razine tla bi se stavila kako to ljudi zovu uter papir, mm -hmm. odnosno bitumenizirani krovni karton, bitumenizirana krovna ljepenka, ali to je u zadnjih 120 godina malo dotrajalo, sve to ima rok trajanja. Jasno. A cigla koja je povezana sa mortom, znači nije jedan homogeni materijal, nije homogena masa, nego ima svoju strukturu, vrlo lijepo povuče kapilarnu vlagu iz tla i onda se ta vlaga može podići čak do drugog kata u nekim slučajevima. Iako najčešće će to primijetiti oni ljudi u prizemlju. Jasno. Da. I to je vlaga koja se skuži po temperaturi zida zapravo. Ako se taknete recimo u prijelaznim razdobljima proljeće jesen, imate vanjski zid i dirate ga rukom od dna prema gore, vidite kako se temperatura zida mijenja. I to, I to je, je prvi ono, znak. To je prvi znak. Mislim prvi znak je to što vjerojatno imate gljivice. <laughs> dobar, ali ali, je, ovo pokazatelj ali da je, ovo zapravo, je dosta dobar pokazatelj. Da je to da. problem. I i onda na koji način mislim sanirati tako nešto, vjerujem da do, dobar dio ljudi koji će ovo gledati imaju takav problem. E, što da. učiniti a, što se može učiniti da se mm -hmm. barem minimizira a, utjecaj te vode koja prodire kroz temelje. E, u principu postoji izvrstan način sanacije koji je e, relativno skup, uh -huh. ali s obzirom na oštećenja koja nastaju od vlage i konstruktivno i na kvalitetu života zapravo neusporedivo nizak. E, to je injektiranje. Uh -huh. Znači injektiranje je e, doslovno bušenje rupica u zidu, uh -huh. malih dubokih rupa u koje se onda u, utiskuje ili uljeva tekućina uh -huh. koja impregnira taj zid. Aha. I znači mi doslovno cijeli doljnji dio zida, nekih 20-30 cm ili više, ovisi o proizvođaču i principu, impregniramo. I on cijeli postane vodonepropustan. Aha, aha. Tako da to je u principu jedini konačni oblik sanacije. Jasno, da, jasno. Ljudi obično pokušavaju to sanirati premazivanjem hidroizolacijom sa unutarnje strane. Znači postavljamo polimer cementne hidroizolacije Premažu si zid gdje vlaži Ali ona će također otpast Zato jer voda dolazi da. ispod nje I opet stvara tlak i gura je Jasno. Tako da jedini trajni način Za uklanjanje ovakvog, ovakvog Oblika oštećenja od vode Je injektiranje Mhm mm dobro znači da. svima koji gledaju znači ako ćete ikad ulaziti u posjed nekretnine koja upravo ima ovaj problem jer je po godini izgradnje ima ciglene temelje kao što vidite koji bez problema upijaju vodu i vlagu iz zemlje onda odmah ispitajte i da li je nužno utrošiti u sanaciju zato da ne biste se iznenadili i još jedna mala napomena također ako kupujete kuću, uh -huh. koja nije cijela od sitne opeke nego je građena klasičnim načinom dobro je pogledati da li na mjestu spoja betona i cigle viri nešto malo crno između toga aha da to je naj u principu zato je bolje ako kupujete kuću, kupite kuću bez fasade da znate što je ispod. <laughs> Bar se, se zna što se treba napraviti to ovako na nešto pojma, ali zamaskirano ili nije. Ok, ok, zanimljiv, zanimljiv savjet. Dobro. E, osim, znači to nam je sanacija e, vlage koja nam dolazi iz temelja. A za sanaciju ostalih je poprilično jednostavno. Znači ako vam curi ravni krov, treba popraviti hidroizolaciju ravnog krova. E, ako curi kosi krov, e, vrlo vjerojatno vam je vjetar otpuhao neku kupu pa je treba zamijeniti. E, osim toga, bilo bi dobro kod, kod kosih krovova, e, ako se već sanira krovište, dodati daskanje letvama i sekundarnu hidroizolaciju, krovnu foliju. Um, osim toga, da, konstruktivna oštećenja popraviti prema preporukama statičara u slučaju potresa, znači to je, o tome sad nisam statičar, nije moja da. tema, u to nećemo ulaziti, ali u principu da, hidroizolacija. A, dobro u svakosti, ja da moram rješavati ovaj problem očigledno vidim da mi treba netko tko je mrvicu pametniji od mene mm. zato da ne bih ovaj loše uložio svoje novce jer nema ništa da. gore kad čovjek potroši novce a onda zapravo ne ostvari onaj efekt o, da. Kojeg, je, kojeg je htio da. super idemo dalje a vama dragi gledatelji ukoliko imate problema s vlagom preporučam da uzmete stručnjaka poput Maris, kako se ne biste našli u situaciji izgradio sam ili kupio kuću što bih volio da sam znao. Ovo je Teranova, serija posvećena smanjenju emisija CO2. A ja sam Dario Ilija Rendulić i pozdravljam vas mišlju, gradimo za budućnost jer budućnost je na nama.